Aneli Ahmić napušta elitu osam. Otkriveni svi detalji drame zbog ovog papira izlazi sa imanja. Otkriveno zašto Aneli Ahmić napušta elitu. Uroš Stanć, takmiča realitija Elita 8, podsjetio je Aneli Ahmić da bi njih dvoje mogli biti suočeni sa tužbom od strane Anelinog bivšeg partnera, Asmina Durđića. Stanć je upozorio Aneli da će tužba stići na adresu produkcije Realitija u Šimanovce, što bi značilo da bi njih dvoje morali da napuste Realiti kako bi se pojavili na sudu. Ova najava izazvala je veliku pažnju među gledaocima, ali i samim učesnicima Realitija. Uroš Stanć je istakao da je dobio informaciju o potencijalnoj tužbi od pouzdanog izvora, te da bi Aneli i on trebalo ozbiljno da razmotre svoje dalje korake u Realitiju. Nakon što je Uroš obavestio Aneli o mogućoj tužbi, njih dvoje su se povukli u tišinu kako bi razmotrili situaciju. Aneli je bila vidno zabrinuta, dok je Uroš pokušavao da je smiri i da joj pruži podršku. Ostali učesnici realitija također su bili šokirani ovom vesti, te su počeli da spekulišu o tome šta bi moglo biti uzrok tužbi. Ova vest je dodatno stavila Asmina Durđića u centar pažnje javnosti. On je već bio tema brojnih rasprava zbog svog odnosa sa Aneli, a sada je njegova moguća tužba dodatno podgrijala interesovanje za njegov privatni život. Mnogi su se zapitali zbog čega bi Durđić tužio Aneli i Uroša, te su počele da kruže različite spekulacije o mogućim uzrocima ovog pravnog spora. Nakon što su saznali za potencijalnu tužbu, Aneli i Uroš su odlučili da zatraže savjet od advokata koji sarađuje sa produkcijom Realitija. Oni su svesni ozbiljnosti situacije i spremni su da preduzmu sve potrebne korake kako bi zaštitili svoja prava i interese. S obzirom na aktualnost ove teme, očekuje se da će gledaoci realitija biti pažljivo pratiti dalji razvoj događaja i ishod ove potencijalne tužbi. Ostaje da se vidi kako će se Aneli, Uroš i Jasmin nositi sa ovom situacijom, kao i da li će ova tužba imati uticaja na tok realitija Elita 8.